lijepa. Hvala lijepa na pitanju. Kad je u pitanju, evo, ja sam se referirala na to pitanje, a ono podrazumijeva provedbu odluka, znači to je interes prije svega Bosne i Hercegovine i to treba biti interes svakog od konstitutivnih naroda, međutim, želim reći da po pomenutim odlukama hrvatski narod nije jednakopravan u pogledu legitimnog izbora političkih predstavnika u institucijama i to trebamo učiniti sve, to treba biti fokus interesa. Da li je to sad, što se tiče nove parlamentarne većine, da li je to neki, da kažem, novo vrijeme u tim odnosima, ja želim samo reći da nije bilo problema da ovo pitanje dogovorimo i ono je dio smjernica i načela, dio našeg dogovora gdje smo se obvezali da ćemo u narednom periodu, u roku od 6 mjeseci, intenzivno raditi na pronalasku ovih rješenja koja jamče, rekla sam i ponovo ću naglasiti, i opstojnost, budućnost, evropsku budućnost, a i sigurnost Bosne i Hercegovine. Tim više što rješavanjem ovakvog jednog političkog pitanja koje nas doista opterećava u posljednjih godina, jednostavno smo u zastoju ovih drugih pitanja koja bi po meni išla snažnije, koja su zapravo interes, opet kad ponavljam, svih naroda i građana i na ekonomskom planu i na svim drugim segmentima života. Tako da nadam se i vjerujem da će to biti pitanje u fokusu, a to pitanje svakako biti, još jednom ponavljam, pitanje koje trebaju riješiti legitimni politički predstavnici kroz institucije i tijela vlasti u Bosni i Hercegovini. Hvala vam lijepa na tom pitanju. Ako mogu dodati još nekoliko rečenica da stvari budu sasvim jasne što je riječ, kada je riječ o poziciji Hrvatske. Prvo, je osnovno da je pitanje reforme izbornog sustava unutarnje pitanje Bosne i Hercegovine, za koje su zadužene političke stranke i institucije u Bosni i Hercegovini. I to je temeljna pozicija Republike Hrvatske. No isto tako, mi kao država koja je i susjed, i prijatelj, i partner, i zemlja koja poštuje i teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine, i zemlja koja pomaže Bosni i Hercegovini na europskom putu, koja želi unaprijediti odnose u svim područjima, i kao zemlja koja je supotpisnik Daytonsko-pariškog mirovnog sporazuma, smatramo da praksa koju smo vidjeli u zadnjih 5 izbornih ciklusa, kada je riječ o izboru člana predsjedništva, a u zadnjih 5-4 puta se dogodilo da je predstavnika i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz redova hrvatskog naroda po više nego jasnim rezultatima izbora uvijek birao drugi većinski narod u federaciji. Mi smatramo da ta praksa nije dobra, pa i na onim zadnjim izborima kada je gospođa Krišto bila kandidatkinja svih političkih stranaka u Bosni i Hercegovini sa hrvatskim predznakom hrvatskog naroda, dakle svojevoljno suspendiranje političkog pluralizma u demokraciji kada je riječ o strankama hrvatskog naroda, dovelo je i tada do toga da unatoč svim zajedničkim naporima i u tim okolnostima, unatoč sjajnom rezultatu, gospođa Krišto nije mogla biti izabrana u predsjedništvo. Što znači da ako ni takvim putem se to ne može dogoditi, onda jedini način da se postigne dogovor o izbornoj reformi kako bi se to omogućilo. Podsjećam, smisao, duh, srž dogovora Daytonskog pariškog mirovnog sporazuma upravo bio takav da politički predstavnici svakog naroda biraju svoga predstavnika u predsjedništvu. I tu ova situacija u zadnjih 20 godina jednostavno ukazuje na ovakav izborni sustav kakav je danas, nažalost, omogućuje dezavuiranje jedne prakse koja do 2006. godine nije dala niti naslučivati da bi se ovako nešto moglo događati. I zato je tu pozicija Hrvatske sa punim respektom prema institucijama Bosne i Hercegovine vrlo jasna i čvrsta, ja bih rekao široko jedinstvena kada je riječ o političkim akterima u Hrvatskoj.